prvostupanjske presude Herceg-Bosanskoj šestorci. Okupili smo se pod geslom još nije kasno. Mislili smo da će vlasti Republike Hrvatske imati razumijevanja, da će pokazati odlučnost da kažu ne lažima, ne lažnim optužbama, ne nepravdi. Međutim, nažalost, mnogi politički i sudski dužnosnici Republike Hrvatske su ignorirali pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, ali ne samo da su ignorirali, nego su i podupirali oduzimanje kolektivnih, građanskih, političkih, ljudskih, ekonomskih i ustavnih prava Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Znajući kako institucije Republike Hrvatske nisu učinile ništa što bi bilo dovoljno pred domaćim i međunarodnim tijelima kako bi se istražili i procesuirali zločini armije BiH protiv Hrvata u Bosni i Hercegovini i časnika armije BiH koji su sudjelovali u ratu protiv Republike Hrvatske 1991. 1992. godine. Konstatirajući da se pojedini dužnosnici i institucije Republike Hrvatske zadovoljavaju i zadržavaju na deklarativnim načelima koja su nedovoljna za zaštitu pripadnika Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane protiv političkih optužnica sudskih vlasti Bosne i Hercegovine. Konstatirajući da pojedini politički dužnosnici i ministri vlade Republike Hrvatske prihvaćaju posljednju sramotnu presudu Haškog suda koja nije sudila za konkretne zločine protiv pripadnika Hrvatske vojske, Hrvatskog vijeća obrane i hrvatskih civila u Bosni i Hercegovini. Sukladno članku 63 Zakona o referendumu i drugim oblicima osobnog sudjelovanja u obavljanju državne vlasti i lokalne i područne regionalne samouprave, predajemo Hrvatskom saboru sljedeću predstavku građana i zahtijevamo od državnih tijela postupanje sukladno članku 64 spomenutog zakona. Točka broj 1. Donošenje legislativnog akta i formiranje instituta u sklopu već postojeće institucije ili istraživačko-dokumentacijskog centra zaduženog za istraživanje svih ratnih zločina armije BiH nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini, među kojima spadaju ubojstva 1051 hrvatskog civila, od kojih 121 dijete, kao i uvjete u 331 logor armije BiH u kojima je bilo zatočeno 14.444 Hrvata, od kojih je 632 ubijeno. Točka broj 2. U skladu i prema točki 1, donošenje i aktivaciju optužnica te raspisivanje tjeralica protiv vojnika i časnika armije BiH koji su sudjelovali u ratu protiv Republike Hrvatske 1991. 1992. i činili zločine nad Hrvatima u Bosni i Hercegovini.